Hvala vam lijepo što ste danas ovdje. Sa zadovoljstvom sam predao kandidaturu za predsjednika SDP-a Hrvatske. Veselim se demokratskoj i normalnoj utakmici političkoj. To je ono i po čemu je SDP poznat. Što se tiče programa koji je namijenjen članicama i članovima stranke, a to je drugačiji način, recimo, upravljanja SDP-om, to ću komunicirati sa članicama i članovima stranke, što radim i u zadnjih mjesec dana u razgovoru, dakle, s našim članstvom od starih Mikanovaca pa do Umaga, od Čakovca pa do Rijeke. Ono što će biti moj naglasak, naravno, ako me članice i članovi izaberu za predsjednika SDP-a Republike Hrvatske, su zapravo ekonomske politike. Prava manjina su duboko u našem krvožilnom sustavu i to je ono što mi branimo. Tu nema popuštanja, ali što se tiče mog glavnog fokusa, to su umirovljenici, to je poljoprivreda, to je energetika i to je promet. Tako vidim SDP u sljedećih 4 godine. Pokušat ću javni, reći ću vokabular, javni diskurs, umjesto riječi rast, staviti riječ razvoj, jer bez dijela državnog intervencionizma, ali u ekonomiju, nažalost, naša depopulacijska područja neće uspjeti preživjeti ovu globalnu utakmicu. Dakle, razvoj, a ne rast. Naši prijatelji su i sindikati, ali naši prijatelji su i mali i srednji poduzetnici koji su zapravo radnici. Oni imaju veće poslovne probleme nego što možda imamo mi ovdje, pošto većinu stvari rade sami, a država, sustav, organizacije, dakle, nisu pravedne prema njima. Naravno da se ovdje otvara i pitanje poreza na nekretnine. Naravno da se otvara ovdje pitanje i poreza na ekstra profit. Dakle, toga se ne sramim i to će biti također u fokusu mog djelovanja. Ali ne na prvu i na drugu nekretninu, znači tu gdje ljudi žive ili imaju neko rentanje, tipa u svom objektu ili nekom drugom objektu ako iznajmljuju za neki turistički poslovni nastan. Dakle, to će ostati ovako kako je bilo. Ali treća, četvrta i peta nekretnina oporezivat će se progresivno. Naravno, kad SDP dobije mogućnost da upravlja Hrvatskom. Iz toga se može stvoriti fond ili za javno zdravstvo koje nam stvara mjesečne gubitke oko 200 milijuna eura, a isto tako i za fond za priuštivo stanovanje, koji je jedan od ključnih problema ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europskoj uniji. Porez na ekstra profit, da, ali velikim korporacijama, energetskom sektoru, telekomu, bankama, dakle, koje ostvaraju ekstra dobit koje izvlače iz Hrvatske, ali to ćemo vezati, dakle, uz politiku boljih plaća. Dakle, boljih plaća za njihove zaposlenike i bolje kontribucije za lokalnu zajednicu. Lokalna zajednica je bitna. Svatko od nas živi negdje. Da li živi u Konavlama, da li živi u Umagu, da li živi u Čakovcu, svima je bitno kako njihova lokalna zajednica funkcionira. I tu mislim da uz naših 60-ak gradonačelnika i župana možemo pružiti konkretna rješenja ljudima za bolji život. Neću bježati ni od tema legalnih migranata, jer nažalost Hrvatska bez 100.000 stranih radnika, ekonomija Hrvatske ne može funkcionirati. Jednostavno ne može. Ali ovdje je moja ideja vrlo jednostavna i jasna, a to je lokalizacija migrantske politike. Dakle, Hrvatska nije ista. Drugačiji su prioriteti, drugačiji su običaji, drugačiji je mentalitet na Lastovu, drugačiji je u Čakovcu. Dakle, lokalnu migrantsku politiku uz potporu poduzetnika, uz potporu države i lokalne zajednice treba definitivno lokalizirati. Tako da ljudi koji će vjerojatno ostati ovdje živjeti, dakle, imaju one lokalne običaje, bilo kroz kulturne udruge, bilo kroz sportske udruge, bilo kroz vatrogasce. Znači, lokalizacija migrantske politike. Moj program se zove Prvi, a ne drugi. Zašto Prvi, a ne drugi?
aktivno sa politikom bavim od, reći ću, 2009. godine. Član sam SDP-a od 2005. godine. Tad sam prvi put pobijedio na neposrednim izborima za župana Krapinsko-zagorske županije. Od tada na listi, bio prvi ili 14. nisam izgubio ni jedne izbore. Prvi puta, i to je moje običanje, kada izgubim nacionalne izbore, neću se više baviti nacionalnom politikom. Hvala vam lijepo na pozornosti.